Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ćemo govoriti o 10 glavnih simptoma da vama u tijelu nedostaje vitamin D. Mi kada govorimo o vitaminu D, govorimo o jednom od najbitnijih vitamina za naše zdravlje i kojem velikom broju osoba u svijetu praktično nedostaje. Računa se da mi 95% odrasloga života provedemo u zatvorenim prostorijama. A puno puta sam rekao na mome kanalu, vitamin D se najbolje uzima iz sunca i sunčeve svjetlosti i vi ćete u najvećem broju slučajeva to nećete napraviti, nećete uzimati namirnice koje su dakle bogate sa vitaminom D i sve što možete očekivati da značajno narušite vaše zdravlje. I upravo ta kronična nedostatak vitamina D, on se može manifestirati u jako bitnim dakle simptomima, jer rekli smo puno puta taj vitamin D, ako ga adekvatno ne unosimo, možemo itekako očekivati apsolutno na prvom mjestu. Kada nemate vitamin D, imat ćete sigurno nešto vezano sa kroničnom umorom i što je jako bitno reći, imat ćete vjerojatno kroničnu nesanicu. Dakle, puno puta ovi nekakvi simptomi se mogu povezivati sa drugim bolestima i oboljenjima, međutim, ukoliko nešto primijetite od ovoga što vam budem rekao, za najveću sigurnost jednostavno možete napraviti krvne pretrage pa vidjeti da se može super jednostavno rješavati. Dakle, biti će vi kontinuirano umorni. Dakle, vi ne znate zašto ste umorni, niste previše radili, niste ne znam što radili u vašem životu, tog od drugoga tipa, fizičkog, a vi ste kontinuirano umorni danima, tjednima, mjesecima. Dakle, tu itekako može biti vitamin D. Međutim, vitamin D kako ima nevjerojatno bitnu ulogu u funkcioniranju našeg mozga i onoga cirkadijskog ritma uspavljivanja, u velikom broju slučajeva vam vitamin D nema, imate apsolutno kroničnu nesanicu. Pošto vitamin D ima ključnu ulogu u funkcioniranju našeg kalcija u našem tijelu, u našem organizmu, ima nevjerojatno bitnu ulogu u funkcioniranju kostiju i zglobova. Dakle, vi ukoliko imate kroničan nedostatak vitamina D, možete itekako očekivati probleme sa kostima, kao što se naziva osteoporoza, osteomalacija, imat ćete značajno pogoršavanje onih simptoma vezanih uz zglobove. Artritisi, artroze, bolove, otekline i slično idu na puno bolju perspektivu. Dakle, bole vas zglobovi, imate slabe kosti, ovo sve može ići itekako sa kroničnim nedostatkom vitamina D. Kad imate vitamin D, često ste bolesti. Vitamin D igra veliku ulogu u imunološkom sustavu tijela, jačajući zdravlje kože, očiju, mokračnog sustava, dišnog sustava i crijeva. Ako se borite kontinuirano sa određenim vrstama bolesti i oboljenja, morate itekako voditi računa da sa vitaminom D, ako ga imate dovoljno, vaš imunitet ide prema gore, ako ga imate puno manje, imunitet je skroz dolje. To možete recimo jednostavno primijetiti, ne znam jeste ikada razmišljali, zašto su u velikom porastu dakle, bolesti gornjih dišnih puteva, gripe, prehlade, viroze, ne znam, upale sinusa, specijalno jesen i zimu. Kada ima najmanje sunca, kada ste najmanje izloženi suncu, imunitet pada prema dolje. Dakle, kontinuirano ste bolesni, imate razno razne tegobe, ponavljanje tijekom mjeseci, tijekom godine, moguće da vam kronično nedostaje vitamin D. Vitamin D, rekli sam, ima jednu ključnu ulogu u funkcioniranju vaše kože i vaše kose. Ukoliko imate kroničan nedostatak vitamina D, možete očekivati značajne promjene na vašoj koži, vidljive bore, recimo suhu kožu, recimo isto tako ispadanje kose. Puno puta može biti vezano uz kroničan nedostatak vitamina D. Kada imate vitamin D, zapravo ga nemate u organizmu, bolovi u vašim mišićima mogu itekako biti vezani s ovom perspektivom, apsolutno spolilo zacjeljivanje rana, kronično je glavobolje, dakle to je jako interesantno za reći. Puno puta sam i ovaj glavobolje koje vi svakodnevno iskušavate, zapravo osjetite ili redovito tijekom jednog mjeseca vezani su uz kroničan nedostatak vitamina D. I što ćemo zapravo na kraju reći, kroničan nedostatak vitamina D u onim osnovnim dakle, simptomima može se vama manifestirati kao tegobe vezane uz prekomjeran stres, anksioznost, depresiju i slično. Dakle, ukoliko ste kontinuirani po takvim vrstama psiholoških tegoba, i rekao sam puno puta da vitamin D je nevjerojatno bitno igra na funkcioniranju našeg mozga, a ako ga nemate vitamin D, on će djelovati negativno upravo iz te perspektive i možete očekivati da ćete biti značajno veće na izloženom stresu, anksioznošću, šta ja znam, depresijom i sličnim psihološkim tegobama. Vitamin D kad ga nemate, samo se situacija pogoršava. Ovo su neki osnovni simptomi da nedostaje vitamin D, uskoro ćemo raditi nekakvu emisiju o jako čudnim simptomima nedostatka vitamina D u vašem organizmu, što nikada ne bi zapravo pogodili. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama.
iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate je dole ispod video zapisa, potpuno besplatno. Da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas je radim na mome Aura Center YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Moja vam je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnog vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura Centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koje omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji, koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja. Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura Centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi, naravno, koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.